Bulj, postavlja ga predsjedniku Vlade Andreju Plenkoviću. Izvolite. Predsjedniče Vlade, vrijeme je da zaključimo priču o Ukrajini i Rusiji. Ispadamo da smo mi parlament ukrajinski, a vi da ste premijer također ukrajinski. Dajte na glasanje i više odlučimo toj misiji, što je legitimno pravo svakog našeg zastupnika ovdje da se to izglasa i da se uhvatimo tema koje moraju naše građane. To je demografija. Mi u 9. mjesecu usporedbi sa 2022. imamo 16% manje rođenih. Ljude zanimaju besplatni vrtić. Naši mladi odlaze zbog toga što nemaju sigurnosti u Hrvatskoj, jer inflacija i cijene su uništile naše umirovljenike, jer vi kažete digli smo 7% mirovinu, a 57% je skočila cijena jaja, kruha, 30% dječje hrane. Znači, mi smo doveli do dna uvođenja eura standard naših građana. To su teme o kojima moramo razgovarati. Dobit, u isto vrijeme dobit banaka, 1,5 milijardu eura, u pola godine imaju dividendu banke, izvlače strane banke novac iz Hrvatske. Zamjena stanovništva, uvoz radne snage nekontrolirano, nitko ništa ne poduzima po tome pitanju. Ilegalni migranti, zbog čega naša vojska nije na našoj granici u pomoći policiji. To su teme koje zanimaju naše građane, a ne porez na nekretnine našim građanima. Mi moramo se uhvatiti posla što tiče hrvatskih građana i životnih problema. To je vaša zadaća. Samo se pitamo kad će se početi baviti tim problemima, životnim problemima naših građana. Hvala vam. Izvolite, predsjedniče Vlade, odgovor. Hvala lijepa, zastupniče Bulj. Ajmo prvo ovo što ste spomenuli oko Hrvatske ili Ukrajine. Ja mislim da ako je neko pokazao koliko vodi računa o Hrvatskoj, hrvatskim građanima, onima koji najteže, pokazala je naša vlada u zadnjih 8 godina. Bili smo suočeni sa ogromnim krizama. Krahom najveće kompanije, prijetnja 60.000 radnih mjesta ovdje i u susjedstvu. Velikim udarom na sve nas pandemijom COVID-19, ekonomskim posljedicama mjera i na funkcioniranje gospodarstva i na način života i na školstvo i na pad BDP-a. 2 razorna potresa, ruska Putinova agresija na Ukrajinu, njene posljedice za cijene energenata, za inflatorne pritiske, za socijalne pritiske, sve se to zbilo u zadnjih par godina. Jel vi mislite da smo se mi bavili možda nekom drugom zemljom ili smo se bavili Hrvatskom ili hrvatskim građanima? Ja mislim da smo se bavili Hrvatskom i prošli kroz sve te krize i očuvali socijalnu koheziju. Pa onda vi te vaše floskule ostavite za sebe i za neke kružoke gdje mislite da to što govorite je istina. Što se tiče ANSATU aktivnosti, moram se na to vratiti jer vidim da biste vi to glasali protiv i riješili se i zaboravili da ste postali dio kluba kojeg predvodi Milanović kao najveća Putinova pudlica, a vi biste bili jedna od pudlica koja bi se tu malo igrala onoga što se zove ne pomoći žrtvi. A recite mi meni, a zašto vi to ne bi pomogli Ukrajini sa 2 časnika u Wiesbadenu? Šta je poanta? Koji argument? Ja pokušavam čuti zadnja 2 mjeseca, šta vas tu muči? Kaže NATO, ne ulazite u rat. Kaže NATO, niste zaraćena strana. Kaže odluka Hrvatskog sabora, naši mogu ići jedino na teritoriji članica NATO-a, to je samo Ukrajinu. Ako aktivnost ima časnika za vezu, bit će ih par i neće biti naši. Čemu je problem? Nakon što dajemo 2,5 godine ogromnu vojnu pomoć Ukrajini. Čemu ta cijela muka ježeva kojom se vi bavite? Ja je ne razumijem. Ne razumijem je od vas, ne razumijem je od Možemo, ne razumijem je od Mosta, ne razumijem je od bilo kojeg oporbenog kluba, ne vidim nijedan valjan, validan, racionalan argument. Vidim samo izgovore kako postati Putinova ili Milanovićeva podlica. Drugog nema. Nema. I baciti Hrvatsku među izolirane, među čudne, među nepouzdane saveznike. To vam je ključ.
To je bit vaše politike. I zato promislite još malo. Promislite da li su hrvatski časnici, to dva, ugroženiji sutra u UNIFIL-u u Libanonu, da li su možda ugroženiji u Iraku, da li su ugroženiji na Kosovu ili nekoj drugoj misiji u okviru UN-a, NATO-a, Europske unije ili različitih ad hoc koalicija, ili su ugroženiji u nekoj vojarni Njemačkoj u Wiesbadenu. To je jedino pitanje o kojem mi govorimo. Jesu li to sad na jedan put Rusija, Ukrajina, zaračene strane, kako govore Milanović i Miljenić, ili Bauk koji ne dolazi na odbor, ili su to žrtva i agresor? E, na tom pitanju mi padamo, jesmo li istok ili zapad. Što se tiče drugih tema, mi se njima bavimo. Saboru smo predložili strategiju demografske revitalizacije. Vlada i u ovom proračunskom planiranju vodi računa o demografiji. Naravno da je to strukturno pitanje društva i njima ćemo se baviti. Ali se moramo baviti ovim važnim političkim pitanjima koji odgovaraju na pitanje gdje stojimo. Gdje vi stojite, ja ne znam. Gdje vlada stoji, parlamentarna većina, hvala vam. To nam je poznato. A narod sve to vidi. Jako dobro. Izvolite očitovanje, kolega Bulj. Ja nisam ničija pudlica. Samo je pitanje čija ste vi pudlica koja je sela 400.000 stanovnika da bi bila zamjena stanovništva. Vi niste na nijedno pitanje koje sam vam postavio o demografije, inflacije, cijena, uvođenja eura, problema koji dječjih vrtića, problema koje živimo, vi niste odgovorili na niti jedno pitanje. Moj stav o vama i predsjedniku Milanoviću je isti. Vi ste isti dečki, vi ste stari prijatelji. Vi ste iz istog inkubatora. I to hrvatski narod zna. Vaše politike su iste. Vi ste dio sistema koji je doveo Hrvatsku u situaciju. Vi ste hrvatsku diplomaciju uništili, ne samo ove probleme. Vi niste imenovali veleposlanike. Vi ste zbog svojih dječačkih, prijateljskih dana i sadašnjih svađa i vaših ambicija, da to postavlja se pitanje čiji je premijer Plenković pudlica. A mene ne zanima ni vi, ni Milanović. Samo me zanima hrvatski narod i odgovore na ova pitanja životna koja sam vam postavio. A vi ne osjećate ovaj narod. Vama je bitniji Juncker koji vas štipka ili vam je Macron. Mene zanimaju hrvatski građani, sirotinja, dječji vrtić, demografija, inflacija, euro, pljačka legalna banaka koja izvlače milijarde eura godišnje na teret naših građana. To su problemi. A vi o pudlicama, vi o Ukrajini, pa vidjeli ste, pa vi se ne morate sa zamjenikom glavnog tajnika dogovoriti oko drona. On tvrdi da vi imate izvješće. Vlada već 2,5 godine tvrdi na moje pitanje ovdje u Saboru. Cijela javnost je vidjela. Vi tvrdite da on laže. Zahvaljujem, kolega Bulj. Ja mi lažete oba. Vrijeme je isteklo. Imamo sada nekoliko povreda poslovnika. Kolegice Baričević, izvolite. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put istine života je Miro Bulj. Obratio se premijeru Plenkoviću, rekao mu niz teških problema. Miro Bulj je iznio još toliko ima problema, trebalo mu i više minuta nego što mu je dozvoljeno da Miro Bulj kaže koji su hrvatski problemi, katastrofa, znate. Katastrofa i to jedino Bog može riješiti. Vjerujte mi, tu neće sigurno pogriješiti. Ima nešto što kažem. Ako ću nešto reći da nisam siguran za neke stvari, za ovo sam siguran da hrvatske probleme, a i probleme u Europi i cijelom svijetu može sam Bog riješiti. U Hrvatskoj ova vlada, HDZ, Hrvatske demokratske zajednice, ove probleme ne može ni jedan riješiti, znate. A nema ova vlada ni volje da se razumijemo da rješava probleme na kako bi trebalo, ali da ima prave volje ova hrvatska vlada da riješi sve ove probleme, Hrvatska ne može, znate. To samo može Bog riješiti. Eto, toliko za video, nemam što više reći. Katastrofa je. Bog je jedini spas, jedina nada, jedina pravda, jedina istina. Bog je vječan, apsolutno savršen, posjeduje sve znanje, zna budućnost i jedino može pomoći. Pozdrav.